Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Zagrebačke vijesti. Počinjemo s gripom jer o njoj se priča. Ona naime i dalje hara Hrvatskom. Prema posljednjim podacima do sad je 9 umrlih, a oko 8500 oboljelih. Na raspolaganju je još samo 300 doza cjepiva, ali ministar zdravlja Milan Kujundžić i stručnjaci ponavljaju da mjesta panici nema. Situacija je ozbiljnija nego prošli godina, ali razloga za paniku, kažu, nema, no ima za ozbiljno postupanje. Ono što se uočilo je da je povećani broj bolesnika, osobito u zadnja dva tjedna je veći broj bolesnika sa težim i teškim oblicima gripe, praćenim upalama pluća. Za one s blažim oblicima gripe savjet je da ostanu doma i uzimaju dovoljno tekućine. U slučaju pogoršavanja situacije trebaju se obratiti svom liječniku. Molimo sve građane da se što manje kreću, a poglavito rizične skupine, što manje u zatvorenim prostorima, jer zapravo gripa se prenosi kapljičnom infekcijom i dobro bi bilo izbjegavati takve prostore kako bi bila što manja pojavnost bolesti. Do sada je prijavljeno oko 8500 zaraženih, a život je izgubilo 9 ljudi. Što se tiče smrtnih slučajeva, u prošloj godini smo imali 29 prijavljenih slučajeva, a ove godine u Hrvatskoj imamo do sada, dakle do današnjeg dana, prijavljeno 9 smrtnih slučajeva. 3 su u Zagrebu, 2 u Krapinsko-zagorskoj županiji, 1 u Splitu i 3 u Sisku. Zbog povećanog broja zaraženih pacijenata povećan je i broj liječnika, kako u hitnoj, tako i u intenzivnoj jedinici. Nastojimo da pacijenti ne čekaju predugo našoj prijemnoj ambulanti. Ovog časa je u klinici hospitalizirano preko 80 pacijenata, to je negdje oko 40% svih naših raspoloživih kapaciteta. Povećan je interes za cijepljenje, još ima oko 300 doza neiskorištenog cjepiva koje će biti preusmjereno tamo gdje je najviše potrebno. Nešto cjepiva još ima u ambulantama i u županijskim zavodima za javno zdravstvo. Kad je porastao interes, dakako, mi smo odmah pokrenuli anketu da saznamo gdje cjepiva još ima. I tijekom petka, dakle u 8 sati radnog vremena, smo dobili informaciju da imamo 300 doza koje će biti sad povučene u centralu i distribuirane tamo gdje ima. Podsjetimo, simptomi gripe su povišena tjelesna temperatura, opća slabost, bolovi u mišićima te zglobovima. To imaju svi bolesnici, pa i oni s blažim oblicima gripe. U slučaju težih oblika treba se javiti liječniku primarne zdravstvene zaštite, koji će onda procijeniti stanje pacijenta. SDP-ovci su imali radnu subotu. Pred novinarima se uprizorio i predsjednik te stranke Davor Bernardić, koji je odgovarao na mnoge aktualne teme. Prvi čovjek SDP-a Davor Bernardić ušetao je među novinare na Iblerovom trgu te stao pred mikrofone. Okupljene je zanimalo je li stranka spremna za prijevremene izbore. Očito politička trgovina, klijentelizam dolazi u sve većoj mjeri do izražaja. Ova vlada ne odražava volju građana, Sabor je sastavljen po modelu političke korupcije i SDP je u svakom trenutku spreman preuzeti odgovornost i izvući Hrvatsku iz ove kaljuže političke korupcije, klijentelizma, uhljebništva, kriminala. Kao što smo to bili u stanju 2 do sada, tako smo u stanju opet. Apsolutno. SDP je počeo pripreme za europske izbore i spremni smo i za parlamentarne izbore u bilo kojem trenutku. Predsjednik SDP-a smatra da je za izbore za Europski parlament kao predsjednik SDP-a korisniji u izbornom procesu nego kao kandidat stranke na EU izborima. Kao predsjednik SDP-a sasvim sigurno sam jedan od najodgovornijih u izbornom procesu. Ono što je jasno, mislim da sam korisniji kao predsjednik SDP-a u izbornom procesu nego kao kandidat. Komentirao je Bernardić i istup Ivana Đikića, sina HDZ-ovog zastupnika Josipa. Istup Đakićevog sina koji je na jedan totalno vulgaran i sramotan način čestitao Božić Srbima i pripadnicima pravoslavne vjeroispovijesti u Hrvatskoj. Penavine teze samo to potvrđuju i došlo je vrijeme da se Plenković odluči ili Penava ili Pupovac. Očito zajedno ne mogu. A HDZ mislim da svakim svojim postupkom pokazuje koliko mu je stalo do Srba u Hrvatskoj kao i Andrej Plenković. Evo kako je šef SDP-a odgovorio na pitanje bili uvođenje etičkog kodeksa u Hrvatskom saboru riješilo na neki način sukobe u parlamentu. Pa mislim da smo vidjeli neki dan u parlamentu da su i ministar Krstičević i premijer Plenković
vidno nervozno reagirali i moje je zapravo pitanje, ukoliko je sve pod kontrolom, ukoliko sve u redu, ukoliko je sve po propisima, čemu onda nervoza, čemu tolika panika? I to je jedno nedopustivo ponašanje za Hrvatski parlament, ali kad vidimo da svaki dan izlaze novi dokazi o tome da su bili upozoreni na vrijeme, da posao s avionima neće uspjeti, kad vidimo da svaki dan dolazi neki novi dokaz da su da je obavljen niz sastanaka i činjenica koje to potvrđuju u samom Ministarstvu obrane, onda ih to svakako ne amnestira i ne oslobađa krivnje. Dakle, i dalje inzistiramo na tome da ministar Krstičević mora preuzeti odgovornost i dati ostavku. Najavio je da će SDP idući tjedan u saborsku proceduru uputiti interpelaciju te zatražiti plenarnu raspravu o činjenicama i detaljima tog posla, a sletilo je i novinarsko pitanje o tome kakve su šanse da Kolinda Grabar-Kitarović bude zajednička kandidatkinja HDZ-a i SDP-a na predsjedničkim izborima. Nikakve. Povodom obilježavanja 12. dana Mimoze i Nacionalnog dana borbe protiv raka vrata maternica organizirana je javnozdravstvena akcija na Cvjetnom trgu. Cilj je podizanje svijesti o važnosti ginekoloških pregleda, cijepljenju protiv HPV-a te brizi za vlastito intimno zdravlje. Rak vrata maternice jedan je od najčešćih zloćudnih tumora ženskog spolnog sustava, od kojeg u Hrvatskoj godišnje oboli gotovo 300, a umre više od 100 žena. Osobe dosta kasno primijete prve znakove, a znakove tijelo uputi dosta rano. A ti znakovi su prije svega svaka osoba treba poznavati sve, svoje simptome, svoje nekakve reakcije od krvarenja, od peckanja, od bolova, od problema prilikom seksualnog odnosa. Sve su to znakovi koji moraju upućivati da se nešto događa, da se moraju raditi redovni ginekološki pregledi i na takav način prevenirati ne samo rak karcinom vrata maternice, nego i sve ostale vrste rakova, od raka dojke, raka debelog crijeva. 2008. kada je počelo obilježavanje Dana Mimoza, godišnje od raka maternice oboljevalo oko 380 žena, a prema najnovijim podacima sada je to oko 280 žena. Treba apelirati na to da su pregledi, redovni pregledi, izuzetno bitni i najvažniji. Dakle, bez toga to prevenciju ne može apsolutno ništa zamijeniti. Nažalost, jako čest i jako veliki broj slučajeva kad se karcinomi otkriju, da se otkriju u uznapredovaloj fazi, kad je potreban radikalni kirurški pristup i nažalost tu su rezultati lošiji nego što bi trebali biti. Unatoč činjenici da je ovo jedina vrsta raka za koju postoji cjepivo, brojne žene zbog nedovoljne edukacije, zanemarivanja redovitih pregleda, ali i predrasuda prema cijepljenju, nađu se u tužnoj statistici umrlih od ove bolesti. Cijepljenje je općenito jedna od najboljih preventivnih mjera u medicini, dakle uopće, a kada govorimo o infekcijama humanom papiloma virusa, onda apsolutno. Cijepiti se mogu i učenici osmih razreda, cijepljenje je dobrovoljno i besplatno. No, ovih prvih pola godine smo organizirali akciju besplatnog cijepljenja za sve srednjoškolce koji se do sada nisu cijepili. Naime, sadašnji srednjoškolci, učenice i učenici od prvog do razreda srednje škole pa kroz sve godine srednjih škola imali su se do sada priliku cijepiti, no neki od njih tu priliku nisu iskoristili, pa evo sada kroz ovu akciju dajemo još jedan put priliku da se cijepe. I to je sad zapravo zadnji put kada će se moći dobrovoljno i besplatno cijepiti, nakon toga jedino ako sami budu se na to odlučili to platiti. Unatoč čestoj predrasudi da su muškarci samoprijenosnici virusa koji ne trpe posljedice infekcije, dokazano je da i oni mogu oboljeti. Upravo je zato vrlo važno podignuti svijest o važnosti cijepljenja ne samo djevojčica nego i dječaka. Oko ove teme razgovaramo sa Tatjanom Petričević-Vidović, voditeljicom službe za školsku i adolescentnu medicinu Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampa. Dobro večer, dobrodošli. Jesam sve ovo dobro pročitao? Jeste. Dobro je. Hvala vam što ste došli u naše vijesti. I za početak, evo, ajmo krenuti od onog početka što treba uvijek ponavljati. Dan mimoza se kaže. Zašto dan mimoza? Koje je značenje toga? Pa to je ovako malo simbolično, je li izabran naziv. Svake treće subote u mjesecu siječnju se obilježava dan mimoza kao jedan nacionalni dan borbe protiv raka vrata maternice. Mimoza je tako jedan nježan cvijet, simbolizira, ajmo reći, nježni ženski spol, a istodobno cvjeta zimi, baš kad je jako hladno,
Pa evo, možemo reći da žene baš i nisu tako jake, one mogu biti izuzetno snažne, a mislim da su osobito je važno ih osnažiti kada govorimo o ženskom zdravlju i o prevenciji, evo konkretno raka vrata maternice. Nažalost, rak vrata maternice je dosta raširen u Hrvatskoj. Možda statistika ipak pokazuje da se to malo smanjuje, ali vjerojatno se to može puno bolje. U odnosu na druge razvijene evropske zemlje, mi smo tu još dosta ovako loši što se tiče statistike. To je prilično velik javnozdravstveni problem. Kod nas još uvijek, kažemo, svaki dan oboli jedna žena, a svaki treći dan umre jedna žena. S obzirom na mogućnosti prevencije, a to su preventivni pregledi, papa testovi, a da ne kažem mogućnosti prevencije cijepljenja, u stvari niti jedna žena ne bi trebala u stvari umrijeti. Da, sad ste baš zapravo rekli ovo što smo i rekli u prilogu, znači redoviti pregledi, ali i cijepljenje. Međutim, kako onda žene, neću ići natjerati, nego zapravo im reći da dođu, da obave i pregled, a najbolje zapravo cijepljenje? Što se tipa, zato je jako važno uporno javnozdravstveno djelovati. Zato se i rade, organiziraju ove akcije. Evo, mi liječnici i zdravstveni radnici i svi skupa moramo na neki način podizati tu razinu zdravstvene svijesti o važnosti preventivnih pregleda. A unatrag, u Zagrebu, unatrag 12 godina mi provodimo i cijepljenje u osnovnim i srednjim školama. Od 2015. je ta cijepljenje protiv infekcija humanih papiloma virusom koje je povezano sa pojavom raka vrata maternice i nekih drugih malignih lezija. To je cijepljenje uvedeno u redovni kalendar cijepljenja i provodi se konkretno ove godine među učenicima i učenicama osmih razreda. A kao što je rečeno u prilogu, dana je mogućnost ove godine da se cijepe i srednjoškolci koji su to do sada propustili. Pa evo, koristim ovu priliku, apeliram na roditelje, ukoliko se nisu odlučili, da svakako to učine, jer tko se ne bi cijepio protiv raka? Da. Kaj ste zadovoljni sa odazivom? I u srednjim školama, sad ćete tek vidjeti, i naravno u osnovnim školama, ali općenito pretpostavljam da to može puno biti. Pa gledajte, recimo, prošle godine je procijepljenost bila negdje oko 18%, a godinu prije je bila 6%. Dakle, možemo biti zadovoljni. Ove godine smo tek počeli sa aplikacijom prvih doza. Primjećujemo jedan povećani interes, ali još je možda malo rano govoriti, ali nadam se da će biti bolji opet odaziv nego što je bio prošle godine. Ide to dosta teško, dosta polako, veliki otpor, ali evo ja ponavljam, cijepljenje je najbolja moguća prevencija raznih bolesti. Dakle, cijepljenje je jedna velika dobrobit medicine, a kad govorimo o infekcijama humanim papiloma virusima također, postoji mogućnost prevencije vrlo ozbiljnih malignih oboljenja. Kako se može još pomoći možda djeci u osnovnoj školi koji se možda boje cijepiva, boje se igle, tko zna što su vidjeli, možda treba s njima malo bolje? Pa naravno da trebaju roditelji prvenstveno ohrabriti, a i mi isto liječnici i medicinske sestre koji smo u kontaktu neposredno s njima nastojimo da te strahove ublažimo i riješimo. Osim toga, oni se cijepe od prvog razreda osnovne škole, pa su se već do osmog razreda, ja vjerujem, ohrabrili. Meni se čini da više treba ohrabriti njihove roditelje. I ponovno velim, apeliram, to je vrlo dobro, sigurno cijepivo i nema nikakvih bojazni niti strahova. Ne trebaju postojati strahovi od nuspojava, a velim, zaštitite svoju djecu od mogućih vrlo ozbiljnih posljedica. Rekli ste da za Europom, da tako kažem, malo ipak ili dosta kaskamo. Imate li uvid kako u Europi možda rade ovakve nekakve akcije? Imaju li oni možda to više puta godišnje? Kako to kod njih izgleda? Pa javnozdravstvene akcije su prisutne naravno u cijelom svijetu, u razvijenom. A konkretno kada govorimo o cijepljenju, evo ja sam možda to nešto što je baš vezano neposredno uz moju struku. Portugal ima procijepljenost gotovo 100%, Australija cijepi preko 80%, sve evropske zemlje imaju vrlo visok postotak procijepljenosti. Mi tu prilično kaskamo, ali evo radimo na tome i nadamo se da će odaziv biti bolji. Mislim da niste spomenuli, ako jeste, nema veze, ponovite još jedanput, pretpostavljam, ali već smo zapravo rekli u prilogu, muškarci isto trebaju raditi i kontrole i sve. Tako je. To se često puta zanemaruje. Znači, dugotrajna, neprepoznata infekcija humanim papiloma virusom može uzrokovati premaligne i maligne lezije na spolnim organima, ne samo kod žena, nego i kod muškaraca. A infekcija humane papiloma virusom se povezuje sve više i sa nekim drugim malignim lokalizacijama malignih lezija kao što je, na primjer, ždrijelo. Dakle, i muškarci i žene mogu oboliti i zato se i cijepljenje provodi i kod dječaka i kod djevojčica. Prema tome, svi kod doktora. Hvala vam puno što ste došli na naše vijesti. Hvala.
Zima jest, ali zime nema kada su oni u pitanju. Kada zasnježi, njihove ralice čiste naše prometnice, a kada dođe lijepo vrijeme, održavaju ceste i prevoze građevinski materijal. Bilo koje godišnje doba, djelatnici zagrebačkih cesta imaju pune ruke posla, a s jednim od njih razgovarala je naša novinarka Mateja Ćorić. Kada me neko pita što zapravo radi djelatnik zimske službe, ja samo znam da vozi ralicu. Na što on sve to radi? Pa da, djelatnik zimske službe inače vozi ralicu kad su padaline. Znači, ono, dok nema padalina, onda radimo na rekonstrukciji prometnica u gradu Zagrebu, sanaciji prekopa, na važanju nerazvrstanih cesta i tako. Dakle, da imamo pune ruke posla i kad nema snijega. Znači, to zapravo sad radite? A što preko ljeta? Pa preko ljeta bavimo se asfaltiranjem, znači, prometnica, rekonstrukcijom, obnovom, izgradnjom novih prometnica, znači sve po nalogu grada. Zapravo ne treba neka posebna dozvola za voziti? Ne, dovoljno je biti vozač cestovnog motornog vozila da bi se upravljao s ovakvim gorostastim kamionom s ralicom. Treba u početku malo vremena da se privikne čovjek, ali vjerujem da to svako može. Teško je, vjerujem. Nije baš jednostavno voziti. Vidimo koliko je to veliko vozilo. Pa nije jednostavno. Grad je uske ulice, nepropisno parkirani auti, loše parkirani auti. Dešava se da zapnete, morate zvati u noći pauka, tako da ima ona svakakvih situacija. Ali pazi se dosta. Hvala dragom Bogu, nemamo ni nekakvih većih ekscesa, ono da nekakvih prometnih nezgoda ili tako. Tako da se pazi dosta i dečki su obučeni na tome dobro, tako da nemamo stvarno problema s njim. Vi ste već tu preko 20 godina, neke pozitivne, negativne strane ovog posla? A pozitivne strane, svaki dan je drugačiji, nijedan nije isti. A negativnog, a gledajte, umor. Dosta sam sad, pošto je već i kad je puno snijega, kad se to mora očistiti na brzinu, onda su ljudi dosta umorni. Koliko žena radi? Je li uopće žena upravdaju? Nemamo kolegicu nijednu, nažalost. Nadamo se ako gledaju da će se neko odlučiti na taj pothvat. Znači imamo nekoliko cura, djevojaka, žena koje rade u našoj upravi. Znači i šefica nam je jedna gospodična. Tako da imamo ih, ali ne za volanom. Nisam sjela za volan, ali jesam za suvozačko mjesto. S vozačom Danielom nema šale, ništa ne prepušta slučaju, pa ipak je tako najsigurnije za sve sudionike u prometu. A gradonačelnik Milan Bandić obišao je sa suradnicima naselje Šimunčevec, gdje je sa žiteljima tog kvarta razgovarao o prijeko potrebnoj vodoopskrbi i odvodnji u tom naselju. Da, u 2019. godini postoje dijelovi naše metropole gdje građani nemaju vodu. No stanari Šimunčevca odlučili su kontaktirati gradonačelnika dok je gostovao u jednoj radijskoj emisiji i zamoliti ga za toliko potrebnu vodu. I vodu imamo samo u nizinskim dijelovima, zbog pritiska i tako dalje. Ovo je visinski dio gdje većina ljudi živi, nema pritiska, nema vode i tako. Posuđeni smo na naš lokalni vodovod. A taj lokalni vodovod nije kao ostali lokalni vodovodi na području gradske četvrti Sesvete. Mali je. Izvorište je skroz slabo. Recimo u najboljem slučaju kad je ovako vrijeme kišovito, mi vodu imamo svaki drugi dan po sat vremena. Iako je život bez vode u 2019. godini u metropoli gotovo nezamisliv, on je nažalost stvarnost. Pa tako dok mnogi od nas vodu uzimaju zdravo za gotovo, jer podnormalno je da otvorimo i da ona jednostavno teče, za stanovnike ovog dijela grada ona je samo još uvijek neostvarena želja. Dugoročno rješenje naselja Šimunčevec mogu s ponosom reći u suradnji sa gradom Zagrebom u zadnjih godinu i nešto dana putem mjesnih odbora i vijeća gradskih četvrti na području cijelog grada Zagreba pojavila se ideja koja se zove voda u svako kućanstvo. Ono što vam ja mogu jamčiti, dolaskom, ne zato što je Marin ovdje, Marina Galijota na čelu vodoopskrbe, ništa neće biti više kao što je bilo. Dao sam mu mandat kada je meni je došla predsjednica uprave holdinga sa Marinom. Dao sam im mandat, ali prije svega njemu, dali smo mandat da izabere ekipu i da napravimo ozbiljan posao. Priča o Šimunčevcu traje sada već 11 godina, a nada da će se napokon uvesti voda čini se napokon je na vidiku. A da gradonačelnik nije samo obećao, nego je obećanje odlučio sprovesti i u djelo, jasno je poručio stanovnicima ovoga dijela grada.
Hrvatski rukometaši majestralno su završili prvi krug svjetskog rukometnog prvenstva, te su drugi krug prenijeli maksimalna 4 boda. To bi im u skupini s Brazilom, Njemačkom i Francuskom trebalo olakšati put prema toliko željenom polufinalu. Vrijedi čuti što naši sugrađani misle o dosadašnjim nastupima rukometnih kauboja i koliko zapravo i prate taj brzi dinamični sport. Sutra Hrvatska igra protiv Brazila. Što očekujete? Pa da ćemo pobijediti, normalno. Kad su sve pobijedili njih, imaju oni snage. Znači, zadovoljni ste kako igraju naši dečki? Predivni su, prekrasni su. Što očekujete? Koju medalju? A joj. Mislite da je još prerano možda govoriti o tome? Mislim da je. Malo se treba suzdržati. Sutra Hrvatska igra protiv Brazila. Što očekujete? Pa naravno pobjedu. Bolji smo uvijek bili od Brazila, pa ćemo i sutra. Evo, sve smo do sad pobjedili. Pa ja se nadam do kraja. Možda malo Njemačka. Mislim da će Njemačka biti prva. Da će ona savladati Francusku i tu ćemo mi s Njemačkom voditi. I mi ćemo pobjediti, jer koliko ima Njemaca, toliko ima i Hrvata i mi smo prvi. A tko je najveći adut Hrvatske, prema vašem mišljenju? Kako mislite adut? Najbolji igrač. Pa meni je ovaj, kak se zove, Musa, jel? On mi je. Za sad mi je on favorit. I Šego. I Červar, naravno. Bez njega ništa. Jeste zadovoljni dečkima kako igraju do sada? Je, super, super. U odnosu na prijašnje prvenstva evropska i svjetska, stvarno su genijalci. Što mislite, jel nam se smiješi neka medalja? Pa ja vjerujem da, ako Francuzi danas izgube od Španjolaca, onda vjerujem da. Hrvatska, Brazil, što očekujete? Pa ništa. Nećemo niti gledati šta. Znači ne pratite rukomet? Ne. Ne očekujem nikakvu razliku, samo pobjedu. Pa je minimalna pobjeda, je li tako? Evo, kako ste pratili onu zadnju utakmicu protiv Španjolske? Bilo je dosta napeto. Nisam pratila, nažalost, bila sam poslovno odsutna. Ali vjerujete u naše dečke? Vjerujete da bi mogli pokupiti medalju? Da, u dečke uvijek, da. Nadam se da će Hrvatska pobjediti. U kojem športu igraju? Rukomet. Rukomet. Onda će sigurno pobjediti. Znači, dobri su nam rukometaši? Jesu, jako dobri. A ne pratite prvenstvo ili? Ne pratim ništa. Pobjedu. Jeste zadovoljni? Glatko. Super su igrali sve. Nadamo se da će do kraja. Mislite da nam se smiješi neka medalja? Bilo bi vrijeme, čini se. Evo, tko vam najbolje igra? Imate nekog možda igrača da možete istaknuti? Pa ne mogu. Nisam toliki ekspert, ali zaista ekipa je savršena. Stvarno su impresivni. Očekivanja su tu da ćemo dobiti Brazil. I naravno da prvo mjesto da ih osvojimo sve ovo duplo što im trebamo vratiti. Naravno, navijemo za naše dečke. Pozdrav dečkima. Znači i svako dobro vama i svima vama. I ja za utakmicu ćemo samo reći da ćemo dobiti 3 razlike i prvo mjesto. Vrlo važno, ali i teško izborenu pobjedu upisali su mladi hrvatski hokejaši protiv Belgije, te tako ostali u borbi za prelazak u višu diviziju. No odmora nema jer već večeras je novi ispit. Hrvatska je pobijedila Belgiju u iznimno zanimljivoj utakmici i to rezultatom 5-4, te tako ostala u igri za plasman u viši rang natjecanja dogodine. A tamo će samo najbolji. Ako još niste čuli, u Zagrebu do ponedjeljka 21. siječnja traje svjetsko prvenstvo u hokeju na ledu uzrasti do 20 godina. Hrvatska je u prvom kolu uvjerljivo sa 7-0 pobjedila Nizozemsku, ali onda u drugom upisala poraz protiv Srbije. Nakon pobjede nad Belgijom i večeras će naši oklopnici na led Doma sportova, jer u 20 sati čeka ih Meksiko. Ja bih dan sve pozvao da nas podrže, da pobjedimo tekmu danas i ništa nije gotovo, još uvijek se nadamo prvom mjestu. Dodajmo da je ulaz slobodan. Jozef i Jani Albers, oni su tvorci apstraktne umjetnosti i profesori poznate škole Bauhaus, koji su 1933. pod izgovorom da je leglo boljševizma zatvorili nacisti. Njihovu umjetničku ostavštinu možete pogledati u Muzeju suvremene umjetnosti do 21. travnja. Thank you.
Iza nas je hladna i oblačna subota, ponegdje nam je zalepršala i pokoja snježna pahulja. U noći na nedjelju mjestimice se može malo dekorativno zabijeliti, uglavnom istočnije od grada. Slijedi vremenska prognoza za nedjelju. Nedjelja će biti pretežno oblačna, ali i većinom suha. Puhat će slab sjeverozapadni i sjeverni vjetar. Jutarnja temperatura od minus 2 do 0, a najviša dnevna od 1 do 3. Subotnjih vijesti. Hvala vam na pažnji i doviđenja.